Drugi dan posjete delegacije Srbije Republici Srpskoj, održan sastanak vlada Srpske i Srbije i potpisan memorandum o izgradnji dva memorijalna centra. Dodik istakao da Srpska i Srbija imaju najbolju moguću saradnju. Vučić poručio da za Srbiju američke sankcije prema rukovodstvu Srpske ne postoje. Obilježeno 28 godina od zločina na Petrovačkoj cesti, Dodik i Vučić položili vijence i cvijeće. Dan sjećanja na ubijene i protjerane Srbe iz Hrvatske, u Prijedoru obilježavanje sjećanja na stradale u Oluji. Vrijeme, sutra kiša i svježije, temperatura oko 20 stepeni.